Kako to komentirate? Pa ja nisam gledao emisiju jer smo bili u Jasenovcu pa nisam stigao, ali sam čuo vrlo pozitivne odjeke na njegov nastup. Što se tiče toga da ga drugi zovu, zovu. Dakle, gubitnici, to teško poraženi gubitnici koji su odmah trebali dati ostavku nakon poraza koji je razoran za nekoga koji je u poziciji 4 godine. Dakle, Bernardić je dobio 41 mandat. Grbin i njegov stric Milanović su dobili 42 mandata. Nakon mjesec dana kršenja Ustava oni su trebali pobjeć negdje u neku rupu da ih niko više ne pronađe, ne vidi, ne čuje, da daju ostavke i da mole Boga da ih niko ne pita za komentar u medijima, tako brutalno izgubiti nakon 8 godina oporbe, ništa drugo im ne preostaje. Dakle, krši se Ustav, sad se rade pritisci na zastupnike koji imaju izvorne mandate, orkestriraju im se medijska pitanja, zove ih se non stop, svi ti ljudi mene non stop zovu, kažu da ne mogu disati, dakle stvara se neki preduvjet. Zamislite iz smiješne situacije gubitnika, očajnika, na čelu sa kršiteljem Ustava, koji zovu ljude koji su dobili povjerenje hrvatskih birača i na njih rade pritisak, nemojte ići s HDZ-a. Pazite, nemojte ići sa strankom koja je najzaslužnija za hrvatsku slobodu i samostalnost, na čelu s predsjednikom Tuđmanom. Nemojte ići sa strankom koja omogućuje ovakav gospodarski rast, rast plaća, rast mirovina, mjere u krizi, Schengen, euro, europski stabilizacijski mehanizam, OECD, Rafali, Bradley, Black Hawkovi, Pelješki most, LNG terminal, koridor 5C, autocesta do Siska. Mislim, jedna smijurija, politička smijurija u kojoj gubitnici sebi već 5 dana uzimaju za pravo da komunikacijsko-medijski javni prostor okreću tako da je okej da gubitnici se trude formirati vladu. To se neće dogoditi.